Osnovan je 13. veljače 1911. godine u praškoj pivnici Fleck, po ideji pet splitskih Na Naosvajao se titula u različitim državama i iznjedrio neke od najboljih nogometaša s ovih prostora. 103 su mu godine. Tek 103, jer Hajduk živi vječno. Sretan rođendan, majstores Mora. Najveći hrvatski nogometni klub HNK Hajduk Split osnovala je skupina splitskih studenata u Pragu u veljači 1911. godine. Kroz svoju povijest klub je osvojio 18 državnih prvenstava i 15 kupova, a najveći europski uspjesi su mu tri četvrt završnice Lige prvaka te po jedna polu završnica kupa UEFA i kupa pobjednika kupova. Danas slavi svoj 103. rođendan. Svečanost je započela misnim slavljem u crkvi Svetog Ante na Poljudu za preminule nogometaše, djelatnike i članove HNK Hajduk, a potom su predstavnici kluba položili vijence na Hajdukovu grobnicu te na grobnice osnivača i obnovitelja Hajdukove nogometne škole Luke Kaliterne i Ante Mladenića, kao i najtrofejnijeg trenera Tomislava Ivića na Splitskom groblju Lovrinac. Marim Brbić, predsjednik kluba, rekao je kako je ovo veličanstven osjećaj. Čovjek mora osjećati veliki ponos kad se osvrni za sebe 103 godine jednog kluba, to je zaista, zaista veličanstveno. Predsjednica nadzornog odbora Branka Ramljak podsjetila nas je što sve HNK Hajduk slavi ovih dana. Okupili smo se povodom obilježavanja 103. rođendana naše voljeno kluba, ali i još nekih objetnica. 95. godišnjice naše nogometne škole, 90. godina od prvog turnira za mlađe uzraste što je organizirao Hajduk, 30. godina je od smrti velikog Luke Kaliterne, utemeljitelja Hajdukove nogometne škole, te za one možda koji to ne znaju, ali ima ovdje oni koji brinu o tim datumima i o godinama, 90. godina, da je 10 igrača Hajduka nastupilo kao reprezentacija. Predstavljena je knjiga pod nazivom Od barba Lukine kule do Akademije Baluna, autora Jurice Gizdića, koja opisuje razvoj Hajdukove nogometne škole. Obilo je podacima i davno zaboravljenim fotografijama. Glavni urednik i predstavljač knjige Mio Grabovac rekao je kako je u ovoj knjizi sva sila Hajdukovih dana. Mnogi će uživati listajući ovu knjigu sa 130 i nešto stranica, prepoznat će svoje dječačke i mladaračke dane i svoje prijatelje i trenere s valuna. Drugi će ugledati svoga didu, oca, barbu. U tom nizu sva sila je hajdukovih velikana, igračkih i trenerskih, koji su slavu barba Lukine skule i hajdukove akademije baluna prenijeli širom svijeta. Svojim izvedbama vokalisti Salone uveličali su ovo slavlje, a najavljena je prva poljudska utakmica u ovoj godini, Hajduk Hrvatski dragovoljac, koja će se održati sutra u 18 sati na stadionu Poljud. Vrhunac rođenanske proslave bit će u utorak kad je dogovoren prijateljski susret s Sudinezeom.